Dakle, nakon što se ustanovila mreža socijalnih usluga, sad se radi socijalni plan koji se pobliže kaže to nam je prioritet. U tom smjeru idemo, s tim i tim resursima. I onda će se udruge javiti same spram svojih kapaciteta i kadrovskih i materijalnih, ali i potreba korisnika na tržištu koje će same u biti generirati potrebu. Znate. Velike su potrebe za prihvat korisnika, značajno smo i kroz projekte i sami i uz suradnju s ministarstvom proširili lepezu naših usluga, a socijalno planiranje je jedan osnov koji zapravo nam omogućava nekako planiranje usluga u budućnosti, da uskladimo naše usluge sa potrebama u regiji, u županiji. Kao udruga imamo licencu za recimo provođenje, odnosno pružanje socijalnih usluga, ali ista takva nije bila, natječaj nije raspisan već 2. godinu. Što znači mi bi mogli odraditi taj nekakav dio, kompenzirati nedostatak sustava, ali obzirom da to natječajem nije postavljeno i traženo, mi tapkamo u mjestu, mi ne možemo raditi, djeca ne mogu dobiti uslugu, stvari sve stoji i svi nazadujemo u tome. Zato je jako bitno pobrojati gdje smo, što smo i kud trebamo ići i da onako umreženo djelujemo, da se ne dupliramo i da idemo u pravom smjeru svi.